mislim da je to neka ovako više komentatorska teza, ali normalno ministri rade svoj posao, ja kad trebam pomoć, tu sam da pomognem kao cijela vlada, mi radimo kao tim i u konačnici sve rezultate koje ostvarimo, kao tim. A šta kažeš da komentatorima koji kažu da ste spasitelji u zadnji čas? Pa ništa, to moram nešto komentirati, pisati tako. Najčešće pišu ljudi koji imaju najmanje kontakta s nama i slabo nas poznaju, unatoč toliko godina da smo već na sceni. To je najsvojstvenije, kako vam pitao to za komentar. Bilo je već slučajeva i sa prosvjetarima, stvari da ministri pregovaraju, a kad svi uključite da se riješi cijelo stvar na kraju. Dobro, nekad stvari riješe ministri sami, nekad je normalno da to dođe na razinu vlade i osoba. Pa nije to presedan, što mislim da su drugi premijeri drugčije rješavali stvari. Samo ste zaboravili to bilo davno. Očekujete li dalje pritiska sindikata s obzirom na iduću izbornu godinu? Mislite i zdravstvo ili generalno? Pa i generalno, s obzirom da policija traži pregovore po plaće nakon ljeta i sudski službenici upozoravaju na svoj loši položaj, očekujete li možda da porastu na neki način apetiti sindikata s obzirom na izbore? Gledajte, ja ću vam ponoviti stvari da budu sasvim jasne. Krizna godina bila 2022. 2022. za razliku od brojnih europskih glavnih gradova, Hrvatsku je obilježio socijalni mir. Taj socijalni mir se nije dogodio slučajno, dogodio se zato što je vlada svojim politikama državnog intervencionizma reagirala snažno, sveobuhvatno i pravovremeno. Pa tako i vi i svi koji su u Hrvatskoj plaćaju istu cijenu struje, plaćaju istu cijenu plina, plaćaju povoljniju cijenu goriva, imaju smanjene stope PDV-a. Imali smo 5 puta potpore jednokratne hrvatskim umirovljenicima, potpore svima koji primaju socijalne transfere, potpore poljoprivrednicima, potpore ribarima, potpore nezaposlenima, potpore hrvatskim braniteljima, daljna rasterećenja. Mi smo imali u kampanji, od tamo imali natpis, više nemamo ovdje, poruku sigurne Hrvatske. Ako u ovoj krizi je neko osigurao sigurnu Hrvatsku, onda je to sigurno vlada, to je HDZ sa našim koalicijskim partnerima. Još ću jednom ponoviti, razlog zašto mi ovo sve možemo učiniti je dvojak. Prvo je što imamo vrlo čvrstu političku stabilnost, koja nije stagnacija, nego preduvjet razvoja. Zemlje koje nemaju političku stabilnost, nemaju čvrste većine, imaju pretjerano fragmentiranu političku scenu, imaju nestabilnost. Nestabilnost ih sprečava da budu učinkoviti u rješavanju izazovima s kojima se svijet, Europa, pa i nacionalna država, isto tako i Hrvatska, suočavaju zadnjih godina.